Dobar dan, 18. sati počinje Dnevnik N1. Današnji dan trebalo preživjeti, a vrućine se nastavljaju. Toplotni udar u cijeloj zemlji. Živa prešla 40 stupnjeva, srušeni svi rekordi. Hitna imala trostruko više intervencija. Osvježenje tek početkom idućega tjedna. U Dnevniku još donosimo. Detalji kaznene prijave Sberbanke protiv bivšeg vlasnika Agrokora. Todorić nas je prevario lažnim prikazivanjem financijskog stanja. Moguće širenje tužbe i na ostala društva i sastava koncerna. Rusi žele svjedočenje Ramljaka i Dalić. Od sljedeće godine porez na nekretnine. Neki gradovi i općine građanima već šalju obrasce. Pobuna lokalnih čelnika najavljuju referendum. Ruski premijer Medvjedev nove američke sankcije nazvao potpunim trgovinskim ratom, ocijenio da je američki kongres ponizio predsjednika Trumpa. Nova turistička atrakcija u Biogradu, večeras svečano otvaranje zabavnog parka Mirnovec, investicija vrijedna 12 milijuna eura. Uživo smo u Biogradu. Hrvatska je danas ključala na temperaturama koje su ponegdje probijale 40 stupnjeva Celzijevih. Toplinski val nastavit će se idućih dana, a prvo osvježenje očekuje se početkom sljedećeg tjedna. Idemo do naše Mirne Brekalo. Mirna, današnji dan doista nije bilo lako preživjeti. U nekim gradovima izmjerene su najviše temperature ikad. Do kada će ovo sve trajati? Ovo bi sve trebalo trajati do početka idućeg tjedna, odnosno u ponedjeljak možemo očekivati prvo osvježenje. Međutim, ono najgore, odnosno najviše temperature slijede za vikend, pogotovo na prostoru Slavonije i Baranje, gdje živa može prijeći čak 44, odnosno 45 stupnjeva na nekim mjestima. To bi bio apsolutni rekord ikad izmjeren u Hrvatskoj. Inače, jučer smo bili blizu samog tog rekorda. Živa na splitskom aerodromu iznosila je 42,2 stupnja, što je svega za pola stupnja niže od rekorda koji je ikad izmjeren u Hrvatskoj. Danas ipak nisu oboreni temperaturni rekordi. U Dalmaciji je bilo vrlo vruće. Živa se kretala negdje oko 40 stupnjeva. Međutim, nije oboren rekord koji se očekuje da bi se mogao oboriti za vikend. Najtoplije danas je bilo u Kninu 40 stupnjeva, dok je unutrašnjost bilo nešto lakše. U Zagrebu je bilo do 36 stupnjeva. Inače, oboren je jedan drugi rekord, a to je potrošnja električne energije u ljetnim vremenima, koja je danas iznosila najviše, odnosno od 2015. godine danas se u Hrvatskoj trošilo najviše električne energije. To možemo pripisati naravno mnogim razlozima, međutim sigurno to je i uključeni klima uređaj, ali i velik broj turista koji automatski uz građane Republike Hrvatske troši više električne energije. Kako je izgledao današnji dan, pogotovo u glavnom gradu, gradu Zagrebu, pogledajmo u prilogu. Ljetni radovi u Zagrebu ne pitaju za temperature. Sanirati pruge na plus 30 radnicima teško pada. Kako je raditi po ovim temperaturama? Grozno. Nije dobro. Jeste se naviknuli? Pa jesmo. Šta ćemo, moramo. Crveni meteoalarm zbog visokih temperatura na snazi je u cijeloj Hrvatskoj, a ono najgore tek slijedi. Idućih dana očekujemo da će se toplinski val još više intenzivirati, tako da će maksimalne temperature idućih dana vrlo vjerojatno biti rekordne. Za vikend bi u dijelovima Slavonije temperature mogle dosegnuti čak 44-45, i što moram naglasiti, to su sve vrijednosti koje su izmjerene u hladu meteorološke kućice, na suncu će biti mnogo više. Stoga mnogi traže osvježenje ili ostaju u svojim domovima pod upaljenom klimom. Kako podnosite ove vrućine? Jako teško. Teško. Ali dobro, tu je jarun. Ljeto je, mora biti toplo. Zajka bih vodao kad imam doma klimu. A upaljene klime diljem Hrvatske oborile su rekord potrošnje električne energije u ljetnim mjesecima. U 14. satu današnjeg dana oboren rekord potrošnje za ljetno razdoblje, znači općenito u hrvatskoj povijesti. On iznosi 3028 megawatt sati po satu. Potrošnja struje veća je jer je i veći broj turista na odmoru koji troše električnu energiju. I njih zanima kolika je temperatura u Zagrebu.
Ako imate dovoljno vode, podnošljivo je. Ovi turisti iz Nizozemske na ovakve vrućine nisu naviknuli, no osvježenje su morali potražiti čak i oni iz daleke Australije. Otići ćemo na bazen jer je jako vruće. Razgledavale smo grad, zabavno je. Ja sam navikao na temperaturu, mene ne smeta toliko. Ja živim u Australiji, ali ovdje samo dođem. I dok turisti uživaju, toplinski val koji je zahvatio čitavu regiju nije nimalo bezopasan. Na nekim mjestima asfalt se doslovce topio. Mirna, javljaš nam se iz hitne službe. Znamo da su ovakve vrućine posebno opasne za starije osobe, srčane bolesnike, ali i djecu. Koliko je hitna danas imala više intervencija u odnosu na inače? Pa najviše intervencija bilo je u Dalmaciji, gdje se izvijestilo kako je čak gotovo za duplo povećan broj intervencije, za negdje 30% povećan je broj intervencija na kopnenim područjima, a kako je bilo u glavnom gradu, u gradu Zagrebu, čućemo od gospodina Darka Sinjerija, šefa hitne službe grada Zagreba. Recite nam koliko je bilo intervencija u gradu Zagrebu, jeste li primijetili pojačan broj intervencija radi ovog crvenog meteo alarma koji je izdan za čitavu zemlju? Pa tijekom današnjeg dana, znači od 8 sati sad do 18 sati, otprilike smo imali 100-tinjak intervencija, što bi ulazilo u prosjek za vrijeme ovih ljetnih vrućina. Za očekivati je da do 20 sati, znači za vrijeme naše dnevne smjene od 12 sati, ćemo napraviti oko 140 intervencija. Što se tiče intervencija vezanih uz ovaj val vrućine, u prosjeku negdje oko 5% intervencija mogli bismo pripisati tom pojačanom valu vrućine. Znači to bi bili pacijenti koji zbog tih pojačanih vrućina dožive kolaps, bilo na radnom mjestu, bilo na javnim mjestima. Obično se žale na nekakvi osjećaj slabosti, vrtoglavice, mučnine, pa sve do gubitka svijesti. Ono što je bitno za naglasiti, kažem, sve se to uklapa u nekakvi prosjek naših intervencija tijekom ljeta. Tu bih se zahvalio i vama medijima što pravovremeno prenosite informacije koje mi dajemo našim sugrađanima, a isto tako i naše sugrađane koji se normalno tih naših obavijesti, upozorenja i pridržavaju. Nije na odmet nikada ponoviti, znači ono uobičajeno što kažemo, izbjegavati izlazak na sunce u vrijeme kad je najviša temperatura, znači između 10 i 17 sati, teške fizičke poslove obavljati u ranim jutarnjim satima. Ako izlazimo van, odjevati se prikladno, znači prozračna lagana odjeća od prirodnih materijala, zaštititi glavu pokrivalom za glavu, vidu nekog šešira sa širokim obodom, nositi sunčane naočale. Ako boravimo i moramo po prirodi svog posla boraviti na otvorenom prostoru, zaštitite se od ultravioletnog zračenja sa kremama sa visokim zaštitnim faktorom, piti dosta tekućine. Oni koji borave u svojim prostorima, raskladiti se ko kako može. Ko ima klimatizacijski uređaj, raskladiti se s klimom, s tim da treba nastojati da ta temperatura unutarnjeg vanjskog prostora ne bude više od 7 stupnjeva. Ko nema klimatizacijski ili onim našim starim običajnim metodama, tuširanje u mlačnom vodi, kupanje u mlačnoj vodi, na kraju krajeva noge u lavoru, također su dobar izvorak, nemamo ništa drugo. Znači, piti dosta tekućine. Što se hrane tiče, nastojati izbjegavati hranu koja se termički obrađuje duže vremena, ali samim tom termičkom dužom obradom zagrijevamo prostor u kojem boravimo. Znači, piti dosta tekućine u vidu vode, prirodnih voćnih sokova, jesti voće, povrće. Tijekom noći nastojati raskladiti prostor tako što ćemo otvoriti vrata, prozor, ipak tijekom noći je zrak hladniji. Da vas pitam, je li bilo smrtnih slučajeva koje možemo pripisati vrućinama? Pa ne bih se usudio baš reći da je bilo smrtni slučaj vezane za vrućina. Bio je jučer jedan smrtni slučaj jedne pacijentice, 1939. godine je ona rođena u domu zdravlja Siget. Međutim, ne bih mogao to direktno pripisati vrućini. Naime, ta pacijentica se javila u dom zdravlja Siget u ranim jutarnjim satima u 7.25. Znači ona je već osjećala nekakve tegobe tijekom noći kad i nije bila baš toliko izražena vrućina. Ona je nažalost preminula, reanimirana je od osoblja doma zdravlja. Naša ekipa u roku 6 minuta je također došla. Mi smo pomogli pri reanimaciji. Nažalost, reanimacijski postupak koji je trajao sat i po vremena je neuspješno završio. Hvala vam puno. Molim. Evo Anka, što reći nakon ovih detaljnih informacija, sve upute smo dobili. Jedino što sada možemo je mjeriti i iščekivati hoće li biti taj temperaturni rekord od 42,8 stupnjeva baš za vikend. Hvala Mirna, tebi i tvom gostu. Bila je ovo uživo Mirna Brekalo.
Požar kod Kistanja je pod kontrolom. U njegovo gašenje uključene su kopnene i zračne vatrogasne postrojbe. Jak vjetar raspiruje požarište, ali se brzo sanira. U jednom trenutku požar se približio Roškom slapu u Nacionalnom parku Krka. Gase ga jedan kanader i tri air traktora. Istodobno, požar koji je na bosansko-hercegovačku stranu Dinare prešao iz Hrvatske već 12 dana guta sve pred sobom. Gašenje je otežano jer je riječ o minskom području. Do kraja dana u gašenje će se uključiti jedan hrvatski kanader. S bosanske strane požar gasi jedan helikopter, ali zbog visokih temperatura može djelovati samo u ranim jutarnjim i kasnim večernjim satima. Zbog toga i zbog vjetra požar se u posljednja dva dana proširio prema Glamoču i Grahovu i sada prijeti zahvatiti Visoku jelovu šumu. Ipak neće biti štrajka u Croatia Airlinesu, kojeg je sindikat pilota stjuardese i aviomehaničara najavio za idući utorak 8. kolovoza. U Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture održan je sastanak sindikata i uprave Hrvatske nacionalne aviokompanije s ministrom Olegom Butkovićem. Postignut je dogovor da sindikati odustanu od štrajka te da se pregovori o kolektivnom ugovoru nastave 1. rujna, a u njih će se uključiti i ministarstvo. Piloti i kabinsko osoblje zaprijetili su štrajkom tražeći povišicu plaće i bolje radne uvjete, a u špici turističke sezone, on bi izazvao kaos u zračnom prometu. Novi detalji oko kaznene prijave koju je Sberbanka podigla i protiv Ivice Todorića, ali i koncerna. Osim što u banci misle da ih je Todorić, tražeći kredit koji je dobio u ožujku, prevario prikazujući lažne bilance, u Sberbanci razmišljaju o proširenju istrage na ostala trgovačka društva iz sastava Agrokora. I to nije sve. Uz Todorića kao prvo sumnjičeno, kao svjedoke traže izvanrednog povjerenika Antu Ramljaka, ali i ministricu gospodarstva Martinu Dalić. Iako danas u Hrvatskoj uglavnom svi pričaju da su još tad znali sve, ruski Sberbank u ožujku je Agrokoru dao kredit od 100 milijuna eura. Nikakvo čudo što su podigli tužbe protiv same tvrtke i protiv vlasnika. Todorić im nije rekao sve što su trebali znati. Da će biti tužbe, drugi čovjek Sberbanka, Maksim Paljetajev, otkrio je u intervju s novinarkom Večernjeg lista. Da, naravno da nisu znali. Mislim, kada smo imali intervju, gospodin Paljetajev nije ni čak izašlo sve u intervju, ali on je točno pisao kako je to izgledalo kada su došli u Moskvu, šta su mu prikazali, što su mu rekli. Tada se i posve otvorio i po tome je stvarno očito da nisu znali. Osim toga i sada pokažu izvješća, nije uzalud što revizija ima toliko posla i što stalno odgađa svoja izvješća. Zato bi svojom imovinom mogli odgovarati članovi uprave i nadzornog odbora. Iako ostaje čudno zašto Rusi nisu tražili i jače garancije. Malo neobično da banka radi na temelju povjerenja, ali u redu, radili su već s njim, pregovarali, postojala je suradnja, a osim toga ako pokaže netko papir, ako kaže da je to tako, vjeruješ i revizoru koji je potvrdio to izvješće. Na kraju sada ispada da i revizori, da su svi u stvari uvučeni bili u to prikazivanje lažnih izvješća i da će tu mala odgovornost biti veća. Uskoro će, valjda, biti poznati rezultati interne revizije koje je naručio državni povjerenik. Rusi bi kao svjedoke mogli pozvati i njega i ministricu gospodarstva, jer oni su od početka javno govorili da posljednjem korporativnom izvješću ne treba vjerovati. No pitanje je hoće li na tome Rusi stati. Činjenica da se nisu uključili u aktualni kreditni aranžman daje naslutiti da će se sudski boriti protiv Lexa, odnosno da će tužiti i samu državu, što bi pak moglo zakomplicirati konačnu nagodbu. Moguće da se zakompliciralo, dakle da će se podnijeti prijava, nije bilo neočekivano s obzirom da je to i najavljeno prije 2 mjeseca. Nezadovoljni su bili i bivšom upravom i Ivicom Todorićem i lažnim prikazivanjem podataka, a s druge strane nezadovoljni i zbog roll-upa. Roll-upom čini se nisu zadovoljni ni pojedini dobavljači koji nisu u mogućnosti sudjelovati u robnom kreditu u ukupnoj vrijednosti od maksimalno 50 milijuna eura, s kojima bi mogli jednaki ukupni dio svojih starih potraživanja podići u prvi isplatni red. To će sigurno dovesti do tužbe. Znači, na kraju ja pretpostavljam da će to sve pasti na leđa poreznih obveznika, znači oni to mogu napraviti, ali pitanje kako će dobavljači sutra reagirati koji neće uspjeti doći do svojih novaca, koji su također u određenom poslovnom odnosu sa Agrokorom. Znači oni će sigurno podnijeti tužbe i pitanje je kako će onda sudovi to valorizirati, odnosno kako će Agrokor to moći na kraju podnijeti ako dođe do određenih problema ili ne do bog stečaja. Na kraju će to sve pasti na leđa države s obzirom da je država sa Lex Agrokorom stala
iza svega toga. No opet valja istaknuti. Ključna većina vjerovnika stala je iza Lexa i iza Rolapa. A ako budu i iza konačne nagodbe, Sberbank u Hrvatskoj ne bi mogao mnogo napraviti. Ali itekako već priprema teren kako bi se domogao Agrokorove imovine u susjedstvu ili barem kako bi uz pomoć sudskih zabrana u tim zemljama pokušao izvana upravljati cijelim procesom. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Iduće godine uvodi se porez na nekretnine i dok vlada tvrdi da to za građane neće značiti veće izdatke jer bi taj porez trebao zamijeniti komunalne naknade, skepsa i kod građana, ali i oporbe. Čak tolika da neki čelnici lokalne samouprave najavljuju referendum. U međuvremenu na adrese poreznih obveznika počeli su stizati obrasci koje nije nimalo jednostavno ispuniti. Staru, ruševnu, zapuštenu kuću na selu Krunoslav je godinama malo pomalo sređivao, a sada stiže formular. Do 30. rujna morate ispuniti taj formular, znate li ga ispuniti? Pa iskreno, djelomično ga znam ispuniti jer nije mi baš jasno u koju kategoriju bi stavio ovu kuću. Jel? Znači, ima nije prikladan za uporabu, prikladan za uporabu uz dodatni sadržaj na parceli. A ova kuća se koristi, ali nije baš za... Ne znam, uporabu ono da bi mogao u njoj spavati, ovo je više za otići popiti vodu, sakrit se od kiše i držati stvari. Ja. Na stotine tisuća ovakvih formulara pristižu na adrese građana. Rokovi za slanje informacija su kratki, a tko ne ispuni obrazac u roku, plaćat će porez po najvećoj stopi. Porez na nekretnine kreće od 1. siječnja, a gradovi i općine su velik dio posla u prikupljanju podataka prebacili na građane koji su i onako skeptični oko novog poreza. Strahujete da će biti veće sad? Pa sigurno. Sigurno. A oni drugi ni ne znaju, nek sam znaju uništavati ljude. Ne, imam pojma, oči koliko će biti, koliko neće, a vjerojatno da ne bi smio po pričama, ne bi smio biti veći. Do 30. studenog općine i gradovi moraju donijeti odluke o koeficijentima za novi porez. Kod većine će ta formula glasiti. Postojeća komunalna naknada pomnožena s koeficijentom starosti i koeficijentom stanja nekretnine. Nekretnina neprikladna za uporabu imat će manji koeficijenti, bit će jeftinija od postojeće komunalne naknade, a nekretnina s dodatnim sadržajima bit će skuplja. Iznos novog poreza mijenjat će se i ovisno o starosti nekretnine. Nekretnine stare manje od 30 godina plaćat će skuplju naknadu od postojeće, a posebno one koje su izgrađene u posljednjih 11 godina. Nakon 2020. porez bi mogao biti značajno skuplji za sve. Ako pažljivo čitate neke dokumente koje je vlada slala u Brisel, tu se od 2020. to će postati, mislim, planirano je da taj izvor postane puno izdašniji. Više od 85 tisuća građana potpisalo je peticiju Udruge Lipa protiv uvođenja poreza na nekretnine. Posebno strahuju oni koji iznajmljuju apartmane na moru. Ljudi koji imaju više nekretnina i koje koriste za iznajmljivanje i tako dalje, plaćat puno više. Da. Pogotovo na atraktivnim lokacijama i pogotovo ako su nedavno izgrađeni. Primjerice na kuće koje su ili vikendice koja je do sada plaćala između 150 i 160 kuna, sad će plaćati 4 do 5 tisuća kuna godišnje. Kuće ići taj nova sigurno neće lokalna samouprava. Zbog toga se u nekim primorskim mjestima sprema prava pobuna. Ja sam spreman kao načelnik, a i vijeće to jednoglasno, mislim da jednoglasno podržalo, da se ide na referendum. Potpredsjednik vlade kaže svjestan je problema, ali građane uvjerava. Većini građana neće biti više, zavisi o samoj cijeni procijenjenoj nekretnini, ali mislim da će većina građana plaćati manje. Iako je i SDP-ova vlada planirala isti porez, SDP je protiv ovog modela. Kada trošak ne bi bio veći, to bi imalo nekog smisla, ali bojim se da će na kraju trošak biti veći, da će se, ako se gleda, evo, tu se spominju određeni postoci 1% od vrijednosti nekretnine, to su puno veći iznosi nego što je komunalna naknada. Novi namet nikad nije popularan, a kada se još provodi preko ljeta u tišini, bez jasnih obrazloženja,